Kad nešto želiš, cijeli svemir se uroti da ti pomogne ostvariti to. Ljubav nije u drugome, već u nama samima. Najveća je opasnost, rizik ne riskirati. Nitko nije odgovoran za našu bol osim nas samih. Čekanje boli, zaborav boli, ali najviše boli ne znati što odlučiti. Nismo nikada isti kada volimo i kada smo voljeni. Poraženi su samo oni koji se prestanu boriti. Svaki čovjek ima pravo sumnjati u svoj zadatak i povremeno ga napustiti, ali ne i zaboraviti ga. Svi živimo u vlastitom svemiru. Život uvijek čeka pravi trenutak za djelovanje. Onaj koji je zaljubljen u sebe ne zna ljubiti druge. U jednostavnosti leži snaga. Nema ničega boljeg od iskušenja da bi nas potaknulo na rast. Vjera je jedino što može pobijediti strah. Sve što se dogodi jednom, možda se više nikada neće ponoviti, ali sve što se dogodi 2 put, sigurno će se dogoditi i 3. put. Što god radili u životu, mora imati svrhu. Sreća je u zahvalnosti, a ne u posjedovanju. Uživaj u svakom trenutku, jer sutra nije zajamčeno. Život je putovanje, a ne cilj. Kada nemaš ništa, zapravo imaš sve.